Pa jest, evo, stvarno sam presretan. Australija je prošle godine bila prelijepa za mene, ove godine isto tako. Vratiti se doma sa još jednim Grand Slamom je uvijek lijepo, lijepo krenuti sezonu sa najvećim mogućim peharem. Evo, stvarno sam sretan. Prije svega što sam igrao jako dobro ove godine u miksu je bilo posebno. Sretan sam što sam zdrav, još uvijek se dobro osjećam, igram jako kvalitetan tenis i evo, drago mi je da sam krenuo sezonu uspješno. Koliko je bilo zahtjevno osvojiti ove godine? Pa sigurno da je svake godine teško, posebno u miksu, to je isto drugačiji način igre nego parovi, isto tako kao što su parovi drugačiji način igre nego pojedinačna konkurencija. Sve ima svoje draže, isto tako svaki je, svako natjecanje je drugčije, drugi su zahtjevi. Evo, ja sam stvarno i ove godine imao stvarno super partnercu, igrao sam sa Mladenović koji ima velikog iskustva, isto koja je osvajala Grand Slamove i naravno kroz turniranje je bilo zahtjev, imali smo teški mečeva, mislim da smo 3-4 meča dobili super tiebreak, gdje su odlučivali 1-2 lopte. I evo, na kraju finale je bilo najbolje od nas, odigrali smo odlično i mislim zasluženo svoje. Planovi za budućnost neki? Pa evo, vidit ćemo, krenula je tek sezona, ima puno planova, nadam se da će biti još uvijek puno uspjeha pehara, Grand Slamova za mene i za sve druge hrvatske igrače. Jako sam sretan što sam zdrav, to je meni prioritet, ipak sam ja malo i u nekim godinama ozbiljnijim, ali jako se dobro osjećam i to me najviše veseli i tenisom je jako na visokom nivou, evo, nadam se da ovaj početnik će mi još više dati motivacije da nastavim dalje i da će biti još puno dobro.